Drage gledateljice i gledatelji, srdačno vas pozdravljam i dobrodošli. Zajednički je naslov tri proučavanja koja su pred nama, jednomu od ove moje najmanje braće. Vi gledate Hope Channel, a ja sam Kristijan Mojzeš. Kad sin dođe u slavi i svi anđeli njegovi s njime, sjeće na prijestolje slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi, a on će ih jedne od drugih razlučiti kao što pastir razlučuje ovce od jaraca. Postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. To pronalazimo u Evanđelju po Mateju, 25. poglavlju 31. i 32. stih. Biblija se isto toliko naširoko bavi sudom kao i spasenjem. Te dvije teme sud i spasenje međusobno se isprepliću kao niti od postanka pa sve do otkrivenja. Istinu o sudu ističu proroci staroga zavjeta, kristi i apostoli. Svemogući Bog dolazi suditi svakom ljudskom biću. U knjizi Propovjednik čitamo Čujmo svemu završnu riječ, boj se Boga, izvršuj njegove zapovjedi, jer to je sav čovjek jer sva će skrivena dijela bila dobra ili zla, Bog izvesti na sud. Sam Isus skreće pažnju ljudi na dan suda. U Mateju 12. poglavlju u 36. stihu čitamo A kaže vam za svaku bezrazlošnu riječ koju ljudi reknu dat će račun na dan sudnji. U Rimljanima 14. poglavlju 12. stih također misa o sudu. Svaki će dakle od nas za sebe Bogu dati račun. Sud i spasenje osvjetljavaju milost i pravednost. Dvije međusobno povezane karakteristike božanske prirode. Sud zaslužuje našu posebnu pažnju jer se bez njega ne bi mogla pravilno shvatiti važna pitanja kao što su božanska pravednost u nepravednom svijetu, odmazda za učinjeno zlo, patnje nevinnih, razrješenje sukoba između dobra i zla, kraj grijeha i patnji. Ali iznad svega, konačni sud će donijeti opravdanje stvoritelju, njegovom karakteru, zakonu i vladavini, u mislima svih stvorenih bića, bilo odanih, bilo pobunjenih i osigurati vječnu sigurnost i mir u cijelom svemiru. Upravo zato je sud u Bibliji opisan kao bitan dio vječnog evanđelja. U otkrivenju 14. poglavlju 6. i 7. stih kaže ovako I vidjeh drugi jedan anđeo leti posred neba s evanđeljem vječnim da ga proglasi svim pozemljarima, svakom narodu i plemenu, jeziku i puku, viće iza glasa, bojte se Boga i dajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se njemu koji stvori nebo i zemlju i more i izvore voda. On dolazi da osudi nevjeru i neposlušnost svojem nepromjenjivom i vječnom zakonu prema kojemu su se ljudi odnosili s prijezirom i da ponovno uspostavi pravdu. Sve što je u suprotnosti sa ovim zakonom koji izraz Bože ljubavi zaslužuje kaznu. U Malahiji 3. poglavlju 5. stih čitamo doći ću k vama na sud i bit ću spreman svjedok protiv vraćeva i preljubnika, protiv onih koji se lažno kunu, protiv onih koji zakidaju plaću radniku, udovici i siroti, protiv onih koji gaze pravo stranaca i mene se ne boje, govori Jahve nad vojskama. Bog će svakome platiti prema njegovim dijelima. Izaija 59. poglavlje u Malahiji trećem poglavlju čitamo sljedeće. Revo, dan dolazi poput peći užaren, oholi i zlikovci biće kao strnjika, dan koji se bliži spaliće ih, govori Jahve nad vojskama, da im neće ostati ni korijena ni grančice. No ako je Jahve sveti bog koji kažnjava grijeh, on je istodobno i milosrdni bog koji oprašta i spašava. U izlasku 20. poglavlju 5. i 6. stih čitamo Ne im se, niti im služi, jer ja, Jahve, Bog tvoj, Bog sam ljubomoran. Kažnjavam grijeh otaca, onih koji me mrze, na djeci do trećeg i četvrtog koljena, a iskazujem milosrđe tisućama koji me ljube i vrše moje zapovjedi. Oni koji su se pokajali i sklopili save s njime dobit će spasenje. Čitamo u Izaiji 59. poglavlju, ali doći će otkupitelj Sionu i onima od sinova Jakovljevih koji se obrate od svog otpadništva riječ je Jahvina. Uvriježeno je mišljenje da se ljudskom biću sudi čim umre. Dakle, Bog mu dodjeljuje nagradu ili kaznu, odnosno plaću. Isus nikada nije naučavao o sudu na taj način. Pročitajmo u Lukinom evanđelji 14. poglavlju od 12. do 14. stiha. A i onome koji ga pozva kaza, kad priređuješ objed ili večeru, ne pozivaj svojih prijatelja, ni braće, ni rodbine, ni bogatih, ni susjeda, da ne bi možda i oni tebe pozvali i tako ti uzvratili. Nego kad priređuješ gozbu, pozovi siromahe, sakate, hrome, slijepe, blago tebi, jer oni ti nemaju čime uzvratiti, uzvratit će ti se doista o uskrsnuću pravednih. Dakle, ljudi ne primaju plaću po svojim dijelima čim umru. Isus naglašava da će se to dogoditi prilikom uskrsnuća za vrijeme drugog Kristovog dolaska. Ovo vam velimo po riječi gospodnjoj. Mi živi, mi preostali za dolaza gospodnji, nećemo preteći oni koji su usnuli jer sam će gospod na zapovjed, na glas arkanđelov, na zov trublje Božje sići s neba i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. A zatim ćemo mi živi preostali zajedno s njima biti poneseni na oblacima u susret. Gospodu u zrak i tako ćemo uvijek biti s gospodom. To pronalazimo u prvoj solunjanima poslanici četvrtom poglavlju od 15. do 17. stiha. Pravednici i nepravednici će primiti plaću o svom uskrsnuću. U otkrivenju 20. poglavlju 5. i 6. stih također na temelju biblijskog izvještaja o konačnom ili posljednjem sudu možemo zaključiti da se ovdje radi o nekoliko etapa ili faza ovog suda. Prvo, nebeski istražni sud prije Kristovog dolaska. U Danijelu 7. poglavlju kaže ovako, gledao sam, prijestolja bijahu postavljena i pradavni sjede. Odijelo mu bijelo poput snijega, vlasina na glavi kao čista vuna, njegovo prijestolje kao plamenovi ognjeni i točkovi kao žarki oganj. Rijeka ognjena tekla izvirala ispred njega. Tisuću, tisuća služah u njemu, mirijade stajahu pred njim, sud sjede i knjige se otvoriše. Druga faza je sud prilikom Kristovog drugog dolaska. Onda imamo treću fazu ili etapu sud za vrijeme milenija ili tisuću godišnjica na, ne, tisuću na nebu i na kraju izvršni sud nakon milenija. Možemo primijetiti da Boži sud ima istražnu i izvršnu fazu, baš kao i, sudovima koje, i u sudovima koje poznajemo. U otkrivenju 22. poglavlju čitamo evo dolazim ubrzo i plaća moja sa mnom i naplatiću svakome po njegovu djelu iz ovoga zaključujemo da se o svakom pojedincu na temelju nebeskih izvještaja knjiga donosi odluka o vrsti plaće koja mu se dodjeljuje u trenutku Kristovog dolaska plaća nagrada ili kazna se određuje na temelju nebeskog istražnog suda koji prethodi izvršnom sudu na tom sudu nisu prisutni ni jedni ni drugi. U prvoj fazi ili na nebeskom istražnom sudu određuju se nagrada vjernima. U Rimljanima 8.17 kaže sam duh susvjedok je s našim duhom da smo djeca Božja, ako pak djeca onda i baštinici, baštinici Božji, a su baštinici Kristovi. Kada doista s njime zajedno trpimo, da se zajedno s njime i proslavimo. Druga faza Božeg posljednjeg suda je izvršna i odnosi se na pravedne i nepravedne. U Ivanu 14.1-3 pronalazimo predivne riječi i obećanje koje je Isus dao svima nama i kaže neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte, u domu oca mojega ima mnogo stanova, da nema, zar bih vam rekao, idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vak sebi da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja odlazim, znate put. Radnja 25. poglavlja Evanđelja po Mateju pred nama je smještena u ovu fazu i faze koje slijede. Dakle, od druge do četvrte. Treća faza suda za vrijeme milenija ili tisuću godina opisana u otkrivenju 20. poglavlju i govori nam o sudjelovanju pravednika u nebeskom sudu poput porote. To je sud koji će određivati kaznu ili plaću svima onima koji se nisu pokajali i prihvatili Krista za svog spasitelja. U prvoj Korinčanima šestom poglavlju, drugi i treći stih, ili zar ne znate da će sveti suditi svijet? Pa ako ćete vi suditi svijet, zar niste vrijedni suditi sitnice? Ne znate li da ćemo suditi anđele, kamo li ne ono svakdanje? Posljednja faza je izvršni sud nad zlima i na taj način završava velika borba između dobra i zla. Otkrivenje 20. poglavlje od 10. do 15. stiha kaže ovako, a njihov zavodnik đavao bačen bi u jezero ognjeno i sumporno, gdje se nalaze zvijer i lažni prorok. Ondje će se mučiti danju i noću u vijeke vijekova, i vidjeh veliko bijelo prijestolje i onoga što sjedi na njim. Pred licem njegovim pobježe zemlja i nebo, ni mjesta im se više ne nađe. I vidjeh mrtve velike i male stoje pred prijestoljem, a knjige se otvoriše i otvori se jedna druga knjiga, knjiga života, i mrtvi bijah usuđeni po onome što stoji napisano u knjigama, po dijelima svojim more predade svoje mrtvace, a smrti podzemlje svoje i svaki bi suđen po dijelima svojim. A smrt i podzemlje bili su bačeni u jezero ognjeno, jezero ognjeno to je druga smrt. Tko se god ne nađe zapisan u knjizi života, bio je bačen u jezero ognjeno. Izvršni sud i dodjeljivanje nagrade vjernima Bogu ili kazne nad zlima, nevjernima obaviti će se u prisutnosti onih nad kojima je izvršena istraga. Svi ćemo stajati pred sucem svemira prilikom primanja nagrade ili kazne. Ovce i jarci. Kaže u 32. stihu Matejog evanđelja 25. poglavlja I sabraće se pred njim svi narodi, a on će ih jedne od drugih razlučiti kao što pasti razlučuje ovce od jaraca. U tekstu s kojim se susrećemo ovih večeri spominju se ovce i jarci. Također česta slika u Svetom pismu. U Palestini ovce su bile većinom bijele, dok su jarci bili crni. U psalmu 147. 16. stih Kao vunu snijeg razbacuje, prosipa mraz poput pepela. U Izaiji 1.18 čitamo Hajde dakle da se pravdamo, govori Jahve, Budu li vam grijesi kao grimis, pobjeljet će poput snijega. Kao purpur budu li crveni, postaće kao vuna. U Mateju 25. poglavlju se ne govori o domaćim životinjama u doslovnom smislu, nego o ljudima. Isus je često uspoređivao sebe s pastirom, a njegov narod s ovcama. U Evanđelju po Ivanu, 10. poglavlju 11. stih, pronalazimo o tome što Isus kaže, ja sam pastir dobri, pastir dobri život svoj polaže za ovce. U Mateju 15. poglavlju 24. stih on odgovori, poslan sam samo k izgubljenim ovcama doma izraelova U 18. poglavlju 11. do 14. isto Matejevog evanđelja, što vam se čini ako neki čovjek ima sto ovaca, jedna od njih zaluta, neće li on ostaviti onih 99 u gorama i poći u potragu za zalutalom? Posreći li mu se te nađe, zaista kaže vam, raduje se zbog nje više nego zbog onih 99 koje nisu zalutale. Tako ni otac vaš koji je na nebesima neće da propadne ni jedan od onih malenih. Također u Palestini, Mješovita stada su običajena. Na večer pasti razvaja ovce od jaraca. Jarci trebaju toplinu kroz noć, jer im je hladnoća, jer im hladnoća može nauditi dok ovcama odgovara biti na otvorenom. U svetom pismu se mogu naći i mnoge simbolične i metaforične slike povezane s jarcima. Jarci su po prirodi nemirne i često uništavaju usjeve a zbog svojeg izgleda isturena čela i donje usnice. Simbolično predstavljaju snagu i ratobornost. Zbog svoje agresivnosti pastiri su često morali čuvati ovce od napasnih koza i jaraca, pa se tako recimo u Zahariji 10.3 koristi slika da su izraelske vođe, poput jaraca, koji napastuju ovce. Ipak postoji slike gdje, e, koje nisu potpuno negativne što se tiče jaraca, nego o jarcima daju neku vrstu kraljevskog statusa. Tako se, na primjer, u izrekama u 30. poglavlju kaže Troje ima lijep korak, a četvero lijepo hodi. Lav junak među zvjerima, koji ni pred kim ne uzmiće. Pjetao što se odvažno šeće među kokošima, jarac koji vodi stado i kralj sa svojom vojskom. Čak se iz Aleksandra Velikog, grčkog vladara, koristi metafora jarca. U knjizi Danijelovoj se kaže, dok sam promatrao, gle jarac dolazi sa zapada povrh sve zemlje, ne dodirujući tla, jarac imaše silan rog među očima. Rutavi jarac jest kralj Grčke, veliki rog među njegovim očima jest prvi kralj. Ovce jarci u priči koju imamo u fokusu predstavljaju one koji će se naći na sudu pred pravednim Bogom s desne strane vjerni, a s lijeve nevjerni. Ovce su puno vrijednije životinje i njihova bijela boja za razliku od crne predstavlja i čini ih simbolom pravednosti. U otkrivenju 3.5 pronalazimo tako će pobjednik biti odjeven u bijele haljine i neću izbrisati imena njegova iz knjige života, i priznaću ime njegovo pred ocem svojim i anđelima njegovim. Desna i ljeva strana postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. U Bibliji je desna strana počasna. U postanku 48. poglavlju od 9. stiha pa nadalje čitamo Josip odgovori svome ocu, sinovi su to moji koje mi je Bog dao ovdje. Dovedi mi ih da ih blagoslovim. Izrael u oči oslabile od starosti nije vidio, zato mu privede sinove, a on ih poljubi i zagrli. Potom Izrael reče Josipu, nisam očekivao da ću još ikada vidjeti tvoje lice, kad evo Bog mi dade da vidim i tvoje potomke. Josip ih tada skine s njegovih koljena i duboko se sve do zemlje nakloni. Na to ih uze Josip obojicu. Efraima svojom desnicom, Izraelu naljevo, a Manašeja svojom ljevicom Izraelu na desno, te ih k njemu primaće. Ali Izrael isploži svoju desnicu i stavio je na Efraimovu glavu, premda je bio mlađi, a svoju ljevicu na glavu Manašeovu. Tako je držao ruke unakrst, iako je Manaše bio prvorođenac. Tako je davao svoj blagoslov Josipu govoreći, Bog, čim su putovima hodili oci moji, Abraham i Izak. Bog, kojim je pastir bio otkako postah pa do danas. Dakle, to označava autoritet. Desna strana u jednu ruku označava autoritet ovlasti U Efežanima 1.18-23 o Isusu nam se kaže jasno prosvjetljivo moći srca da upoznate koje li nade u pozivu njegovu, koje li bogate slave u baštini njegovoj među svetima i koje li prekomjerne veličine u moći njegovoj prema nama koji vjerujemo, ona je primjerena djelotvornosti sile i snage njegove, koju na dijelu pokaza u Kristu kad ga uskrisi od mrtvih i posjede sebi s desna na nebesima, iznad svakog vrhovništva i vlasti i moći i gospodstva i svakog imena, imenovana ne samo na ovome svijetu, svijetu, nego i u budućem. Sve mu podloži pod noge, a njega postavi nad svime glavom crkvi, koja je tijelo njegovo punina, onoga koji sve u svima ispunja. U Mateju 25. poglavlju postavljanje jaraca na ljevu stranu, predstavlja lišavanje iskustva blagoslova ili nešto loše. Matej 25, 41, zatim će reći i onima slijeva odlazite od mene, prokleti u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim drugim riječima vječnu smrt. Otkrivenje u 20. poglave 14.15. i A smrti podzemlje bili su bačeni u jezero ognjeno, Jezero ognjeno, to je druga smrt. Tko se god ne nađe zapisan u knjizi života, bio je bačen u jezero ognjeno. Drage gledateljice i gledatelji, završio bih s jednim citatom duhovne spisateljice Ellen White, koje nas može uvesti i u sutrašnje proučavanje. Kakav prizor? Ponavljam ga neprestano u mislima, povijena u agoniji koju jezik ne može opisati. Dok promatram kraj mnogih, mnogih koji su odbili svojega spasitelja, pravda će sjesti na prijestolje i ruka sposobna da spasi pokazat će se dovoljno jakom da zada udarac neprijateljima Bože kraljevstva i da ih uništi. Križ će razotkriti svačije pobude i dijela. Svaki skriveni postupak pojavit će se tako jasno pred onim tko ga je učinio. Kao da je učinjen čitavim svemirom. Želim vam laku noć i vidimo se na sutrašnjem proučavanju, kada ćemo pobliže se upoznati sa dvije skupine ljudi, a koje smo spomenuli i večeras.